Pjesme u noći, 20. svibnja. Svuko ste staroga čovjeka s dijelima njegovim i odjenu ste novoga koji se obnavlja spoznajom prema slici onoga koji ga stvori. Poslanica Kološanima, 3. poglavlje, 9. i 10. redak. Komentar. Kroz spoznaju, isto tako kao i u spoznaji, novo stvorenje je obnovljeno i osvježeno, izgrađeno, ojačano. Mudrost ovog svijeta je ludost pred Bogom. Stari um je imao mudrost ovoga svijeta. Novo stvorenje prima mudrost od Boga. Razvoj različitih sila novog uma je postepen, ovisno o spoznaji. S novom voljom, spoznaja postaje djelotvornom i jačajućom snagom i pronalazi prilike u kojima novo stvorenje može ostvariti svoju svrhu. Ta spoznaja je nešto što dolazi odozgo. To nije samo poznavanje toga koliko poglavlja ima u Bibliji, niti koliko je mnogo redaka u Bibliji i da smo u stanju citirati ih, nego do takve spoznaje Božje koja je dovoljna da nam učini jasnom Božju volju i da zajamči poslušnost, možemo doći i različitim Božjim providnostima u životu. Kako poklanjamo pažnju onome što je Bog izrekao, tako raste naša spoznaja, proporcionalno tome koliko težimo za onim gore, a ne za onim što je na zemlji. Ponovno čitamo tekst. Svukoste staroga čovjeka s dijelima njegovim i odjenuste novoga koji se obnavlja spoznajom prema slici onoga koji ga stvori. Poslanica Kološanima, 3. poglavlje, 9. i 10. redak. Himna koju večeras spjevamo je pod rednim brojem 81. Otac nam je dao jamstvo, obećanje milosti, da tko vjeruje u njega, ustrajat će zauvijek. Otac obećava onom tko se odriče zemnih prava i nas njedovat će Krista, primit će Božju slavu. Koga Otac začne duhom, on je mrtav za taj svijet, al u Kristu će se rodit kad bude uskrsnut on. Život treba dati kao dar i staviti pred Gospoda, uvijek činit što je pravo, biti vjeran do groba. Kada prođem kroz taj veo i pobjednik budem ja, Gospod će mi dati krunu, nagraditi
ti vjerne sve. Hvalimo, braćo Gospoda, za ovu veliku milost, što poslao je spasa on za obe.